Dobar dan, dragi gledatelji uh, i pratitelji sportskih novosti. Dobrodošli u, u još jedno izdanje našeg sportkasta. Uh, zadovoljstvo mi je danas uh, pozdraviti našeg gosta i već stalnog gosta, tako reći, nekoliko puta u podcastima, gospodinu Iliju Lončarevića. Gospodine Ilija, dobar dan. Dobar dan. Evo danas, ovaj tjedan je stvarno puno uh, nogometnih događanja, i to domaćih nogometnih događaja, imamo o čemu pričati. Uh, Dinamo kreće uh, u knockout fazu Europske lige, ali mi ćemo se prije toga posvetiti malo HNL-u. Uh, jučer je završio prelaz rok s jednom stvarno neobičajnom pojavom da su navijači Osijeka uh, tako uh, dočekali Lovrića koji je došao eto, iz Gorice. Kako vam se čini, gospodine Lončarić, taj transfer uopće i... Tad ja priča oko Lovrića, je li to čak, ovo je prvi put da su navijači Osijeka baš tako nešto napravili? Pa čujte, teško je sada reći da se tu nešto može reći pametno u smislu uh, uh, nečega što se u hrvatskom nogometu nije događalo. To, ovo što sam sad rekao, može se reći da se nije događalo iz razloga što smo jako rijetko imali klub uh, ovog trenutka Osijek, koji je bio u stanju i sada je u stanju da planski ipak radi momča za sadašnost i za budućnost i to Bijelica radi. E, tako da te stvari ne trebaju više iznenađivati. Jel? Prije do sada je to radio uglavnom Dinamo, uspješno ili neuspješno, više ili manje, ali uglavnom uspješno. Hajduk je došao sada na to, u, u nas za 2021. godinu, kad je planski dovodio i doveo bitne i značajne igrače i ojačao momčad, apsolutno. Šta će to značiti i za budućnost, to ćemo tek vidjeti. Jel? Tako da ovo u ne iznenađuje. Lovrić je, dolazi iz malog kluba, ali Lovrić je ove zadnje tri godine ipak naznačio jedan, jedan visoki kvalitet u Hrvatskoj ligi, zahvaljujući svojim osobnim sposobnostima tehničkim i taktičkim i tu se nema šta dodati Ali on je gol igrač i to je uvijek su gol igrači bili najviše na cijeni tu nema se šta dodati jel? tako da dolazak njegov u osijek bi trebao biti jedan može se reći veliki plus za osijek u ja, dobili smo taj prilazi rok puno uzbuđenja zimski prilazi rok u Hajnaldu, stvarno je bio puno uzbuđenja. Evo, recimo od Osijeka gdje su na badnjak svi navijači bili razočarani odlaskom Bočkaja. Da bi na kraju Bjelica ispunio svoje dvije velike želje je i Caktaš i uh, Lovrić. Jeli, uh, s time se je anulirao taj odlazak bočka. mislite na igračkom planu, da, da je Osijek sada jači nego u, prv, u jesenskom dijelu? Ako Lovrić i Caktaš do, doprinose na... Pa, Lovrić i Caktaš bi trebali biti prevaga prema jednom igraču ali Iako je Bočkaj, sad je to pokazuju i dokazuju u Dinamu, je toliko značajan bio za Osijek da to uopće glupo više naglašavati. Njegovo definitivno uvažavajući mišljenja svih stručnjaka ili na neki način malo mišljenja koja idu da, da se njegova vrijednost malo stavi u, pod znak pitanja u najmanju ruku, jel? Ali to ide isključivo samo iz nekakvih njegovih fizičkih sposobnosti koje ajde idemo do toga da nije specijalno brz igrač jel? na kojoj poziciji na kojoj igra. Ali sve ostalo je njegovo znanje nogometno, tehničko i taktičko prepoznavanje prostora, mogućnost korištenja toga prostora sa loptom je na vrhu Europe, to nema puno priče, jel? tako da Nedostatak e, toga će pokriti sada Lovrić, jer Lovrić može na toj strani napraviti sve. Jel? Može biti asistent, može biti gol igrač, najbolji može biti sve. Jel? E, meni je isto tako više ili manje značajan dolazak Caktaša koji naravno treba tek da ući u momčad i treba se uigrati i treba trener mu naći pravu poziciju, odnosno e, reklo bi se prave suigrače, s kim, okay. s kim će igrati na način na koji će igrati. To su dvije stvari koje, s obzirom na iskustvo igrača koje je sada Osijek doveo, mislim da će to brzo ići i ta, ta prilagodba u igravanje i tako dalje i Osijek je jači. Da, rekli ste sami, Bjelica je planski dovodio igrače, Osijek koji je nedostajalo golova u prvom dijelu sezone nisu dobro koliko, koliko je ko imao na raspolaganju budžet odnosno novaca da dovodi igrače osijek toliko hajduk toliko dinamo toliko to ne znam jel? Ne, ne. rijeka toliko e, e, po tome se na neki način i vidi jel? rijeka je sigurno ne raspolaže sa budžetom al pari ovoj trojci ispred jer definitivno nisu ništa specijalno ni napravili ni radili jel? tako da su pokazali na neki način svoj, na, neki svoj limit reklo bi se u ovom trenutku da li je to rezultati toga, toga pokazivanja, pod navodnicima, rezultati na neki način jednog tonusa momčade koji nije na pravom tonusu za borbu za prvo mjesto, jel? Da. To ćemo tek vidjeti sad u budućnosti, ne znači to da se to neće promijeniti u idućom kolu. Jel je rijeka je ozbiljna momčad, nije rijeka momčad bez veze pala tu gdje je pala, jel? Da. Tako da, o, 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 o mogućnostima budžeta s kojima neko raspolaže, Hajduk je pokazao tu vjerojatno najveću moć jel? i treba im na tome čestitati jer oni isto sve što rade, a tu je direktor novi koji je došao iz Gorice pokazao da je maher u tome, da je stručnjak, jel? a i vjerojatno i predsjednik Jakobušić koji njih dvojca u, kao tandem vjerojatno su se već uigrali toliko da to djeluje jako dobro. Jel? Da. Spomenuli se sami Hajduk Nikolijičius, gospodin Mindalugas Nikolijičius je i prije prelaznog reka tamo rekao Hajduku treba ovo, u ovom na zimu desni bek, stoper, zadnji vezni napadač. Došli su <laughs> desni bek, stoper, zadnji vezni mm -hmm. napadač. To stvarno kad pogledamo dobri igrači pokazali se evo za Grigića, Lukasa Grigića nismo čuli. Jasno je, ali, ali oni ne bi ništa značajno doprinijeli da, da već prije toga u toku ljeta da. i jeseni Hajduk nije napravio značajan dio posla. Da, da. Bi, da bi sa nekim novim prinovan ta momca bila još jača. Da. Tako da to što je rađeno, rađeno je planski, to je sigurno i tu nema puno priče. Normalno da kao god vi planirate da se najveći klub na svijetu, najbogatiji kao što su, šta znam, City ili Paris Saint-Germain ili ne znam ko, uvek možete promašiti. Jer svaki, da. svaki uh, limit, uh, nivo ili status kluba nosi svoje obaveze. Uh -huh. Znači, ja na nekom najvišem nivou, ja imam najveće obaveze da dovedem pravog igrača. može se tu promašiti da. značajno, jel, da se igrač ne uklopi u to, da, da jednostavno ne paše sredini, da sredina ga ne prihvati, da njegov način razmišljanja o nogometu nije trener, menažer koji ga je dovodio, nije prepoznao do kraja i tako dalje. Ima puno toga. Dolazak Nikole Kalvića je još jedan digao, digao split na noge. Povidili smo koliko su spličani ludi za pa dobro, to je, to je uh, i, i kvalitetno i marketinški velika stvar za Hajduk, jel? To je, tu nema nikakve dileme. To je samo to što sam ja zimus skomentirajući Hajduk kakav, kakav će biti. Sam rekao da ovisi samo, vidjet će se odmah početak, ovisi o tome kako će krenuti u prvenstvo, da li će biti naboj, tonus, momčad onakav kakav je bio jesen, jel? Da. Ako bude takav, onda je Hajduk ozbiljan kandidat za borbu za vrh, apsolutno. Jel. I naboje je praktički još malo veći, zahvaljujući ovim, uh, reklo bi se, čak i bombastičkim pojačanjima, jel, koji su značajni za, za Hajdukovu, reklo bi se Hajdukov narod, tamo navijače itd. i tako dalje. A i Kalinić je već toliko iskusan centar da... Uh, u suradnji sa Livajom će biti jako opasni. Jel. Neko je, neko je potezali su se priče kako će surađivati Kalinić i Livaj, ali sami ste rekli, takva dva asa nema, pod, nema problema. Nije Kalinić klinac mali koji je došao u Hajduk da se, da se dokazuje. Da. Jel? Znači, došao je svjesno, zna šta mu je obaveza, zna šta mu je zadatak. Jel? Ovako kako su ga slavili, tako isto ga neće slaviti ukoliko se ne napravi to što, što se očekuje od Hajduka. Jel? Znači, to je... Tako je jasno, oni su ozbiljni ljudi i oni to su i pokazali, To, to nema nikakve dileme. Da, jeste gledali ste vjerojatno hajde u utakmicama u drugom dijelu sezone. Lukas Grgić je došao nekako ispod radara, na kraju se pokazao baš igrač koji je trebao hajduku da za uspustan... Ja osobno moram priznat da ga nisam imao nikako spoznaju, <laughs> <Nijed. tvojim. laughs> Malo koji je treba ga još malo gledati ali ovo što sad pokazuje da je, da je ok igrač A na koncu čim ga je trener odmah stavio da je standardni igrač pored veznih igrača koji su jesena iznijeli dosta toga je li onaj forsati i, i vukovar i vuković i tako dalje onda znači da je igrač je. Da. vratimo se malo na goricu zanimljiva je gorica priča znači četiri godine su evo u prvoj ligi sa prodajom lovrića su došli do nekih desetak milijuna eura izlaznih transfera u te četiri godine i točno raspoređeni dva do tri milijuna svake godine. Je li to nekakav primjer, naravno ne može se svake godine očekivati takav prilaz, je li to nekakav primjer kako bi u navodne znakove mali klubovi trebali pokušati raditi u Hrvatskoj? Pa znate šta, e, mi dok ligu od deset klubova ne dovedemo na nivo da svaki od tih klubova ima zatvoren svoj budžet. Da. Neka je budžet uh, Slaven Belupa, ne znam ja, 3 milijuna e eura, neka je Dinama 30 milijuna ili Hajduka ili ne znam ja koga, nema veze. Ali njegov budžet da ima zatvoren i da nema oko toga nikakvog prijepora da li će biti do 36. novaca. Da. Jel? Uh, onda mi možemo razgovarati o tome da klubovi na to stave još naglasak na razvoj svojih vlastitih igrača, Dola, dolaznih mladih igrača koji će napraviti igrača, usput i tako dalje i da onda takav jedan transfer bude plus na to sve skupa jel koji će osiguravati onda još i neke druge stvari i, i osiguranje uvjeta rada boljih i tako dalje i tako dalje održavanje postojećeg i šta ja znam jel ako je to napregnuto da takav jedan transfer je potreban klubu da bi preživio što imamo u, u ligi sada još uvijek dosta klubova onda smo u problemu. Da, često se događaju ti transferi baš ovaj, važni za, ostanak, za opstanak kluba, ali zanimljivo je, i rekli smo, i Dinamo ima najveći budžet, ali Dinamo isto ovisi o transferima, ali Dinamo je napravio jedan veliki potez ove zime kad nije dopustio da Oršić ode. Je to de facto najveće pojačanje Kopiću za drugi dio sezone? Pa osnovna Koršića je značajan sa, sa dva, dva, dvije strane gledajući jel, taj, taj događaj, značajne sa stanovišta snage Dinama, značajne sa stanovišta e, karaktera i, i gledanja rukovodstva Dinama na čelu sa trenerom i značajne sa stanovišta karaktera igrača koji je to prihvatio, reklo bi se, šutke jel, i bez ikakvog e, ikakvoga znaka da je nezadovoljan sa takvim, sa takvim razvojem situacije, dao gas i, i još je bolji nego što je bio. Jel? To, je, to je za Dinamo je to velika stvar, jel? tako da tu nema nikakve dileme. Da, zanimljivo se je to dogodilo, znači i Oršić i Kačavenda, Lukas Kačavenda iz Lokomotive imali su pomude iz Engleske, odnosno Italije, iz klubova koje se bore za opstanak i koje su, teško će se izbori za taj Ustana, kamo tako reći, i obojica su procijenila da bi im bolje bilo ostati, e, ipak, igrati u HNL-u kad onda smatra da bi, vjerojatno njegov menadžer, da bi na ljeto e, bolje, e, na, na, pronašli bolji klub. Je li to pokazatelj kvalitete HNL-a mm. ili nešto drugo? Pa dobro, to ima i osobnih stvari, da, osobnih odluka su i izvan odluka kluba ili, ili interesa kluba i tako dalje. Smatram da je ostanaka Kačavende, prvo odlazak njegov je bi bio preuranjen za mene, da. ali... Ostanak nakon takve ponude isto ne mora, ne mora biti, nadam se da će biti, ali ne mora biti pozitivna stvar. Jel? Dobro, ako ne bude pozitivna do ljeta, do kraja, bit će poslije ljeta, vjerojatno. Jel? Ali tako nešto može, može se prelomiti u negativnom smislu tako da on do ljeta izgubi cijenu. Jel? Da. Pa onda će pitanje biti da li će klub moći, a klub živi od toga, kao što smo malo prije rekli, lokomotiva isto treba transfer, jel? Lokomotivi je takav transfer, ako je to istina koliko je to bio transfer, to je lokomotivi dvije godine života. Dvije godine života, da. Jel? Tako da nije to baš tako jednostavno pregrmiti, odnosno pregrist. Ali nadam se da će i, i kad će Venda bez obzira što je mlad, pokazuje već da je karakteran dečko mladi, da će on to isto tako shvatiti, da to što nije htio otići, da mu je to i obaveza sad velika, jel? da ostane na tom nivou na kojem je bio. Jel? I klub naravno da se potrudi da to tako bude i da ta njegova vrijednost ni slučajno do ljeta ne, ne, ne padne. Jel? Da. jel to je problem, jel? ništa drugo i da on normalno igra nogomet i da se razvije. Bolje mu je ovdje kod nas da se razvija dalje, ali ja kažem samo kad dođe do takve jedne ponude, onda teško je našim klubovima baš samo tako odbiti. Jel? Eto, Kajan Sval ima neki puno zanimljivih tema, ja ću vas ovako kratko još par stvari prije što naprežemo na utakmicu uh, Dinama Sevilje. Uh, dosta se pričalo o ovom odnosu Rijeke i Dragovoljca. Evo, devet igrača je iz Rijeke otišlo ove zime u Dragovoljac. Kako to komentirate? Neki su posuđeni, neki su raskinuli ugovor pa su potpisali za govoljcem. Je li to dobro za hrvatske nogome da se tako prvo, događa? Prvo bi u, u, u ligi trebalo napraviti malo reda što se tiče posudbi igrača. Uh, Posudba igrača iz jednog kluba u drugi klub ja osobno ne bi dozvolio više od dva igrača. Pa nema nikako, da, više dalje nema smisla. Da. Ovo je praktički cijela momčad. Cijela momčad, Znači, puste na koji način, nek forma kako je došlo do toga to automatski nije u redu je za igrače uredu je za rijeku koja je svoj višak kapitala da ne propadne dala je tu i tu svaka čast tu se nema šta reći je tim igračima će to doći fenomenalno bez obzira kako će na kraju to ispasti Ovo, da, to je sigurno ali doći će im fenomenalno što se već sada vidi po njihovom nastupu i po njihovoj tijelju i želji i volji da igraju prvu hrvatsku ligu ali što se tiče nogometa u prvoj Hrvatskoj ligi, to jednostavno je nakarada. To jednostavno nije zdravo. Jel? Tako da, da, Dragovoljac je je značajan faktor bio u prvoj Hrvatskoj ligi 90. godina, jel? dok nije počeo lutati jel? sa svojim uvijek. mogućnostima i tako dalje. I ja osobno bih volio da je on tu apsolutno uvijek, ali bi morao se definitivno srediti što se tiče budžeta i, i financija jer drugačije u prvoj Hrvatskoj ligi više ne bi smio igrati klub koji ne može to zadovoljiti. Pa da, nažalost smo već imamo uzbudljivi borbu za naslov prvaka, ali nažalost radi snage Dragovoljica je praktično pitanje da. posljednje momčadi bilo riješeno nakon nekoliko kola. To je, a svi smo znali da Dragovac ima problema financijskih. Da. A kad sam već spomenuo pitanje naslova borbe za naslov prvaka, je li Rijeka si izgubila već korak sa ova dva poraza u derbima ili će se to... Ima još puno do kraja, naravno. A zavisi samo, to sam malo prije napomenuo, samo u jednoj rečenici, zavisi da li će se Rijeka, momčad Rijeke, da li je u stanju dići svoj tonus na nivu na kojem su igrali do sada, recimo derbije sa Dinamom, sa Hajdukom i sa Osijekom i tako dalje. Da li to jesu u stanju ili nisu u stanju? Jer Osijek je bio sada na zadnjoj utakmici bolji od Rijeke. Tu nema da. dileme. Ali Rijeka ni u jednom trenutku nije pokazala onu svoju snagu u kontinuitetu makar desetak minuta, onu svoju snagu koju je prije pokazivala. Znači, bilo da je to polu kontra, bilo da je kontra, bilo da je želja, velika, naglašena želja da se ide zabiti gol i tako dalje. Bilo da je jedna sigurnost u igri što je Rijeka isto imala, bez način na koji trener postavi igru gostima u gostima i tako dalje, u Rijeka je uvijek težila igri, uvijek igrala, jel? Znači, izgubili su na neki način svoju prepoznatljivost. Zašto to? Oni znaju. Nisu baš oni toliko oslabljeni da su sada slabiji nego što su bili, jel? Nisu baš toliko. Da. Malo jesu, ali ne baš toliko da, da bi sad trebali toliko pasiti, jel? Oni su, od ove, od ove četiri momčadi, oni su jedini o kojoj pričamo da nisu na nivou, jel? Ove tri momčadi su na svom nivou pustite sada kako ko igra, nećemo sad ne. gledati ono što se kaže u zube poklonjenom konju ili šta znam i tako dalje, ali e, e, rijeka je jedina koja ne pokazuje on, ono što ih je krasilo inače prije. I još jedna stvar je dosta važna za tu borbu za e, prvo mjesto je činjenica da se još uvijek ne zna termin za ostale utakmice između Hajduka i Dinama, evo, 19. rujna je trebala biti odigrana. Je li po, puno je onih... Za mene gus... je to nelegalno već. Jer dosta ljudi je rekla već. se, ako se već da. odgodilo, trebalo... To već nema smisla. Ona se u najmanju ruku trebalo odigrati na kraju jeseni, u 12. mjesecu ili sada u siječnju na početku. Na početku. Apsolutno, tu nema nikakve dileme. Ovo više to, to više je, Ne ide, ne spada u u nešto što je. To jednostavno nije normalno. To je utakmica iz prvog dijela prvenstva. Imamo četiri dijela prvenstva, iz prvog dijela prvenstva koja kako može biti odigrana u četvrtom dijelu? Mislim, ne razumijem to. Jel? Mogao se naš termin definitivno. Da, pa mogao se i trebao se. Nema tu, pa ne može tu sada... Ne, ne, ja ne mogu, jedan se klub ne slaže. Pa Savjes to odredi, Izrael pa onaj ko vodi ligu to odredi i nema puno priče. Da. Tako je prije do sada bilo. Jel? Da. Evo za kraj ovog bloka o Hajnelu. Pitanje, ko će biti prvak? Pa dobro. Ako ćemo po, po nekakvome... Uh, Dinamo je još uvijek e, jači. Reklo bi se najjači. E, ovisi puno o Dinamo i sada ove dva tjedna oko Sevilje, jel? Koliko će se iscrpiti na tim utakmicama, koliko će te utakmice psihološki uzet momčadi ili don, donijeti momčadi, jel? Zavisi kako će momčad to iscrpiti, Ne mora se Sevilju, može ispast od Sevilje, ali može ispast na jedan normalan način koji će držati momčad u tonusu gore, jel? Da. Gledajući po Dinamoj momčadi protiv Gorice, gdje je utakmica dobivena, ajde na, reklo bi se, teži način, ali Dinamo dobiva takve utakmicu na taj način, Dinamova momčad je bila ok i bili su na jednom, reklo bi se, sama kohezija momčadi, htjenje, želja, volja, počeš i spomenuto Goršića i tako dalje, na visokom nivou, tu nema dileme, jel? Da. Sad oni to moraju držati jednostavno. Mislim da će e, morati trener Dinama odmah posegnuti malo za kombiniranje momčadi Europa, Sevilla i, i Hrvatska liga, ali drugačije neće moći momčadi strpiti ako se bude ograničeno samo na 12-13 igrača. Da, znači ipak mislim da je Dinamo favorit, a Hajduk u kup da se zadovolji. Hajduk je, hajduk je uh, u najboljem stanju sada. Da. Tu nema dileme, to je tako dalje, ali uh, ne znači to da će to tako potrajati <laughs> cijelo vrijeme. Na koncu utakmica, od utakmice do utakmice se igra. Jel, nije to ovaj... Služio sam komentar od, od Zekića, trenera Slavim Belupa, koji je strašno razočaran svojim momčadi na poljudu. Ja osobno nisam tako razočaran sa, sa, sa Slavim Belupom ni slučajno. Slavim Belupo ima svoje ograničenja u sudaru sa takvim momčadima kao što je Hajduk, Dinamo, Osijek i tako dalje. Ima svoje ograničenja prema napred, napadu, još ako je malo oslabljeno onda je sigurno. I Nema tu prevelikog mjesta za razočaranje. Jel? Slavim Belupo je i sada pokazao da je jako dobro organizirana momčad, da je borbena momčad i oni su jedan od najvećih pomaka u ligi ove sezone. Jel? Tako da tu nema za mene nikakve dileme, nema tu razočaranja. Ali postoji, postoji znači, realno, realno sagledavanje stvari i realno je to kako je. Jel? Znači, jednostavno nisi tog trenutka bio spreman odgovoriti napadački što je bilo potrebno da bi Hajduka doveo neku malu nervozu i to je to, to je rezultat toga. Eto, krenimo sa Dinamu. znači Dinamo je još jedanput prezimio u Europi iako je zima još uvijek kalendarski no. tu. Ovaj, susreti protiv Sevilje, definitivno je španjolski klub uh, favorit. Evo, Sevilja je trenutno druga momča španjolske La Lige, samo četiri boda iza Reala, čak i ispred Barcelone i Atletika. Uh, naravno, nije Dinamo bez šanse, ali kako se postaviti u toj prvoj utakmici? Ne postoji tu prva, druga utakmica. To je jednostavno se mora odigrati na visokom nivou i, i organizacije i igre i koncentracije i, i normalno uopće glupo razgovarati s želji, volji i borbenosti i tako dalje. To se podrazumijeva. I to ja ne sumnjam u Dinamo u Momčad. Znači, što se toga tiče, moraju i moraju naći snage izaći iz, iz obrane često, jako često, makar svaki drugi treći napad, izaći van i pokušati nešto napraviti, jer samo će tako se vilju dovesti u neku malu nesigurnost. Ako im dozvole da imaju preveliku premoć i pritisak i tako dalje, onda ćemo imati velikih problema. Jel? Da. Ključ je znači ne, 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 ne zabiti se gomanu u kilo, kako bi se rekao. Ma, apsolutno. Pa mora se, mora se ići igrat nogome. Tu nema nikakve dileme danas u svijetu. Onaj ko ne igra nogomet, taj može imati sporadični rezultat, ali ne može imati rezultat, na, na, reklo bi se, na duge staze. Je li onda Dinamo u takvoj utakmici potreban onaj pravi Petković koji može zadržati loptu? Apsolutno, i... apsolutno. Bet Petkovića je Dinamova momčad slabija. Petković jednostavno mora dati od sebe najviše ako igra, bez obzira koliko igra i šta igra, mora dati najviše ili jako značajan faktor za Dinamovu igru. Da, bez obzira na što imamo svi svoje primjedbe oko njegovog načina igre i tako dalje ali on je previše značajan igrač da znam da se ne volite miješati trenerima uh, koje vode momčad ali de facto bi stavili petkovića ispred andrića u ovoj, ovoj utakmici pa ako je spreman u svakom slučaju bi andrić je uh, pokazao jednu, jednu možda čak i za većinu neočekivan napredak iz nečega što je još prije tamo u proljeće još bilo negdje bog te pita gdje negdje ispod zatomljeno negdje, jel nitko nije više na njega računao na, za ozbiljne stvari. Jel. I on je to dokazao svojim radom i svojim treningom i željom i voljom kako, kako to obično bude kod takvih igrača jel i on zaslužuje apsolutno povjerenje, ali Petković je nešto drugo, jel. Petković je neka, neka druga dimenzija u tom smislu i na takvu jednu utakmicu, pogotovo u početku ja bi u, u, uvijek išao sa Petkovićem. Da. Dinamo će nedostajati kartonirani Mišić koji se isto pokazao, isto po možda pomalo neočekivano jako važan dio veznog reda. Pa Mišić je najvažniji igrač Dinamo veznog reda. Tu nema nikakve dileme. Mišić je reprezentativni kalibar. Ne znam zašto ga, zašto ga ne vide na taj način, jer njegove tehničke i taktičke mogućnosti su... Da, nema ni jedan vezni igrač u Hrvatskoj ligi, ni približno to što Mišić ima. To je sigurno. tu nema da. nikakve dileme. I Dinamo igra bez Mišića je sasvim nešto drugo. To je 100%. Da. Može ga se nadomjestiti kao i svakog igrača, naravno. Jel? Ali što se tiče organizacijskih sposobnosti, njegove brzine viđenja, pregleda i tako dalje i tehnika koju on to onda realizira i jednom i drugom nogom to je nešto što nijedan igrač nema. I on je došao u Dinamo nekako malo ispod radara pa se stvarno nametno kao vrhunsko pojačanje. Pa dobro, Dinamo je bio tu, što se tiče Mišića, slučaja jako korektan uzeo ga dok još nije bio zdrav. Ja. Da. I tu su oni jedni i drugi podne, podnijeli teret oporavka i, i toga svega. I, tu nema nikakve dileme od Mišića smatram i, i vraća to na pravi način i on je ok, to nema dileme. Da. vjerojatno će Gojak dobiti prednost u odnosu na Bulata. A to, je, to je jedno, jedno, jedno pitanje koje ja ovaj, uh, sam načeo jel da, da. da jednostavno uh, Kopić silom ili milom mora, mora rotirati malo više igrača u, i u veznoj liniji i u drugim pozicijama jer Neće moći ovi igrači, svi koji sada igraju već e, praktički dvije, tri utakmice, koliko igra se sada već praktički, I... momčad je ista, ista na dlaku skoro, jel? Ne mogu oni to iznijeti sve, jel? To je jednostavno nemoguće. Jer sad će biti na... ti teški odnosi da, da. se. Da, mora se proširiti kadar igrača koji će to iznijeti da. da. Kad smo evo, spomin, pričali smo i Oršića, kako vam se sviđa ova njegova nova uloga u ovom Kopićevom proljeću gdje je više napadački orijentiran, nije, nije toliko na krilu koliko je... Dobro, opet, opet on radi po cijelom terenu što je za mene i dobro. Ako će to stalnost biti, jel, da. da sad igra tu neku drugu špicu ili šta ja znam, onda je to pitanje vremena koliko će mu treba da se 100% adaptira na to. Jel, to nije to baš na njegovo iskustvo nije baš jednostavno, ali s druge strane dobit će ono što sam mu ja i, i na neki način jedan put, dva put i rekao u smislu njegove igre, jel? Dobit će raznovrsnost u igri koja mu je na krilu ipak manjkala, jel? Na krilu se previše bazirao samo na dribbling i šut, Što ljudi prepoznaju vrlo brzo i zatvori isto tako i Lovriće, što ja znam takvi igrači, jel? To se brzo prepozna i to se zatvori u, veliki, u visokim uvjetima kao što se vidja sada, to je gotovo nemoguće. Jel, pustite sada Tottenham i ono što se dogodilo jedan put, to se događa jedanput put i igrač koji to zna iskoristi, taj je vrhunski igrač, u nema dileme. Ali se to neće događati ni u Hrvatskoj ligi više. Jel? Tako da ova pozicija mu može, može koristiti da razvije svoje sposobnosti malo taktičke u smislu nuđenja, otkrivanja i dolaženja u gol šansu u drugim uvjetima, a ne samo u onim. Da. početnim njegovim. Da. A Dinamo ovim susredima sa Seviljom ne može očekivati da bi ih Sevilja pocijenila jer Dinamo već realno... Nema tu pocijenjivanja, to je preozbiljna stvar. Na koncu Dinamo je i od Bilja Reala prošle godine ispao u redu, pokazuje Bilja Real da je snažnija momčar i tako dalje, ali da je Dinamo imao snage da bude na svom najvišem nivou, pitanje da li bi ispao od Bilja Reala znači pobjedama sa onim svim evropskim i Tottenhema i tako dalje, Dinamo je pokazao da nema tu mjesta pocijenjivanja. Ko tko to napravi, taj nije normalan. Je. Da, a da se i nije poznata kao takvom momčad, jer ona ima velikih iskustava i uh, u Evropskoj su... jedno vrijeme se kao navodno pričalo da se promijeni ime Evropska liga u Sevilla liga. Da, <laughs> Koliko su sve, to skupaj. Oni su preozbiljni u tome, tu nema delujem. Da, a i vidjet ćemo, imat ćemo priliku vidjeti na Maksimiru Rakitića. Pa dobro, ajde, hvala Bogu da, da konačno i Rakitić dođe ovdje da igra. Dugo ga nismo vidjeli, reprezentacije ga više nema i on je jedan od naših velikih igrača i tu nema dilema. Da, evo, ona, još jedno glupo pitanje, s kojim bi rezultatom bili vi zadovoljni iz Španjolske? Pa teško reći, ja... Ja mislim da, da rezultat pa ne bi smjeli izgubiti pa bi, ajde, čovjek bio onda zadovoljan, jel, ajde. Ili ako se izgubi, da se izgubi s jedan razlike, da se zabije gol nekakav, pa je to uvijek je takav neki odnos, stimulans za, za uzratnu utakmicu, kažeš imamo šansu, imamo ovo, zabit ćemo gol pa ne moramo primiti ili tako dalje. Znači jedan rezultat, aktivan, koji momčad će držati u tonusu do, do uzrata, jel to je. A kako spomenuli ste gol, zabi gol u gostima, ali nema više pravila gola u gostima. Kako vam se sviđa to poništenje pravila? Pa mislim da je to, da, ja sam to sad rekao, zaboravio zaborav sam to. I <laughs> makinalno, makinalno nam ide svima. Pa mislim da je to meni u redu. Mene je to u redu. Ja isto je, smatram je. da je to... To... Nema, to nema nikakvog smisla, jer utakmica jedna može biti odigrana u nekim uvjetima koji jednom protivniku pogoduje da tog trenutka oni to naplate. Da. Zašto bi to baš tak, tako značajno reperkusije imala za, za uzrat? Da. Nema nikakvog razloga. Znači, imamo Bodovo imamo omjer po, po, zgoditaka i gotovo. Da, uvijek, uvijek se javljaju neki, uvijek se javljaju tu kao oprečne, oprečne mišljenja. jel treba nešto mijenjati, je li nogomet ili svaki sport treba ići dalje, moje mišljenje je da definitivno treba napredovati, da je to pravilo... Pa uvijek se može, ako pametni ljudi će uvijek nešto malo mijenjati. Značajno se ne može mijenjati, nema smisla. Ali neke sitnice male, kao što suci pokušavaju sa, sa tim varovima i tako dalje, mogu doprinijeti razvoju nogometa, apsolutno. O Varu nećemo previše. <laughs> pa dobro, dobro. <laughs> Ali o, izgleda ove, nema toliko grešaka a, kao u prvom dijelu sezone. Pa dobro. I, i oni se moraju uigrati i naučiti na to. Nije to jednostavno. Znate, to je, treba to baratati sa tim. Nije to, treba imati hrabrost i kad vidiš nešto tamo na snimci idemo sad to zaustaviti, pa idemo to sugerirati, pa idemo ovo, pa idemo ono. Nije to baš samo tako jednostavno da mi sad sve na suce koji to ne znaju, koji to su ne znam ja šta, nisu nisu korektni, nisu objektivni, nego su subjektivni i tako dalje. Nije to baš tako. To je, malo je to problem. Da. Još jedno pravilo, evo jučer kad, dok sam gledao utakmice između Manchester City i Sportinga, pa su uh, komentatori malo pričali o uh, pravilu pet izmjena koje se uvelo na račun pandemije. Smatrate li da bi to trebalo ostaviti u buduće s obzirom na jako veliki broj utakmica koje ja ti mislim, najveći klubovi ja igraju? Da da. Ja mislim da da. I da to nikome ne šteti. Apsolutno. Svaki trener ima pravo na koncu da drži momčad do kraja. Kaj? Drži momčad 11 igrača do kraja ako to tebi odgovara. Ne da. razumijem zašto ne. Jel? Ili mijenjaj pet igrača ako ti to odgovara. Jel? Tako da to, to, ja, ja bi to ostavio jer postoji u ovim napregnutim odnosima, napregnutosti igrača u fizičkom i psihološkom smislu, postoji puno utakmica, puno momčadi kojima je to potrebno tog trenutka. Jel? Da. Ali ostaju to da se samo u tri navrata možem, ja pa peti igrač. Dobro, pa to je već neka druga stvar, jel? Da. Da imaš mogućnost da ipak e, osvjeđiš momčar, da osvjeđiš igrače, sačuvaš igrače i tako dalje, to je... Možda nek, no, navijačima nije ponekad jasno zašto treba odmarati nekoga tih zadnjih deset minuta, ali tih deset minuta je dosta znači. Da, i za tri dana je nova utakmica nije to baš da. Ovoj, samo tako. Evo. Da, s obzirom na ovaj veći broj utakmica što se u sezonama, evo, malo ćemo i u međunarodnom nogometu, moram vas pitati je što FIFA i dalje inzistira na svjetskom prvenstvu svake dvije godine. Za mene je to nakarada totalna. Ja smatram da je, da je za, za nogomet već malo naglašeno, naglašeno koncentracija tih televizijskih prenosa praktički svaki dan da mi nemamo dana bez nogometa <laughs> jel uveli su sad i ponedjeljak neke lige kao da. što je Premier liga ili šta znam i ponedjeljak neka utakmica bude uvijek jel, utorak srijeda četvrtak to Evo, tako kapske, petak, od petka do ponedjeljka to da uopće ne razgovaramo jel sad još reprezentacija da igra svake dvije godine svjetsko prvenstvo za, za mene je to apsurd apsolutno apsurd jer to će se svjetsko uh, prvenstvo onda svesti na na godišnji vašar, kako mi u Slavoni kažemo, uh, uh, svako tamo selo ili grad, gradić ili šta zna ima svoj godišnji vašar i onda, znači godišnji jedanput ćemo mi vašariti, jel? Da. Znači, malo, je, malo je napregnuto. Malo da, bili ste s nama u studiju tu dok smo ovaj, komentirali ovo prošle godine Evropsko prvenstvo. Pa vas ovaj moram pitati, dosta smo pričali ovo ljeto bili o onom slučaju s Eriksenom. Kako gledate na činjenicu da se on vratio Biste, li, biste li vi kao trener imali igrača s takvim problemima? Realno? Pa ne na terenu. Na, sa takvim na terenu, osim sa onim malo težim ozljedama onih, reklo bi se, mehaničkih, ali srce i to na terenu nisam imao. I hvala Bogu da nisam. A ovo je individualno, njegova odluka. Čujte. Da. Preuzeo rizik, tu. definitivno. Tu puno priče. Da. Ne možete vi čovjeku zabraniti da on, da, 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 vama će liječnik zabraniti da se bavite sportom, ozbiljnim sportom, organiziranim sportom, ne mora biti profesionalni, ajde amaterski, da. ali organizirani, znači tjedno ste 4-5 puta aktivni u tome, a vi ćete otići na svoj haklu i tamo će vam se dogoditi to što se dogodi. Znači da. to je vaša odluka. Da. Ne može vama to sada neko reći zašto liječnici nisu zabranili. Da, Mislim... da zabrali su Italiji, zabrali su još nekim državama, ali u Engleskoj su ja, dobro, to dozvolili. Njegova je odluka, čujte. On previše voli nogomet, vjerojatno, i to je tako. I... Da, no, želi, želi još malo zaigrati. E, još jedno reprezentativno pitanje. E, iza, Izašao je intervju sa Šimom Vrsaljkom e, u kojem je rekao da nije razgovarao sa izbornikom Dalićem nakon evropskog poziva, nakon što više nije dobio niti jedan put poziv za vatrene. Vaš komentar na tu nekomunikaciju? Pa čujte, to je... To je stvari izbornika igrača. Ne mogu ja ulaziti u to, niti želim ulaziti u to. To je njihov problem i oni to moraju međusobno riješiti. Ja osobno Vrsaljko je pre, pre rekao bi se, predugovječan igrač u reprezentaciji da bi, bez obzira što je ta njegova dugovječnost, ipak bila u velikom postotku prekidana sa ozljedama njegovim, jel? Da bi ga se samo tako bacilo u stranu, jel? Da. Ja osobno pred svjetsko prvenstvo ne bi ga bacio u stranu. Nema razloga da ne ostane u konkurenciji, jel? Pitanje je šta će se dogoditi do iduće zime ili da. Kad, kad je svjetsko prvenstvo, više Svjet, ne znam. Tako nekako, ovaj, Da, njegova je, <laughs> njegova je zdravlje, zdravstvo stanje bolje mogao bi promijeniti klub na ljeto, tako da vjerojatno čer... Dobro, ja osobno tako igrača ne bi nikad otpisivao. Služite, svjetska prvenstva, europska prvenstva uh, nose, nose iskusni igrači, ne nose mladi igrači. Mladi da. igrači su samo suport. Uh, uh, talentirani, najtalentirani, kao što su uvijek i bili. Iskusni igrači, ako nemaš u većem dijelu momčadi, ne možeš napraviti rezultat, to je 100%. To, to se uvijek pokazalo. Naša reprezentacija 1998. je bila u proseku skoro 30 godina, većina igrača, sada 2018. isto tako, jel? puno igrača, jel? tako da to je, to je, to je tako. Jel? Zdravi danas igrači sa 30 godina su još uvijek mladi igrači i oni ne, ne vidim razloga da ih se prije vremena otpisuju. Ako iza toga ne stoji nešto drugo, što mi ne znamo, jel? Da. to ne znam, to ne mogu. Ovaj, da. Da, da, li, da li će samo kvalifikacijama proširiti vam reći, nekakav bazen, dakle, crpi igrače za prvu postavu, hoće li mu biti teško sastaviti 23 igrača popis? Biće sigurno nezadovoljnih. čujte, mi imamo puno igrača vani koji igra, imamo u Hrvatskoj ligi sada igrača koji će kandidirati za reprezentaciju. Može biti teško, ali ne može biti toliko teško da se 23 igrača najbolje ne mogu izabrati. Znači, koji imam u konkurenciji tri desna beka, onda ću dva izabrati. Mislim, šta sada? Jedan će otpast, može da li će to biti... Sad nešto smo spominjali ili neko drugi će, neko će otpas, neko jel? otpast. Neko Znači nema. to je tako, nema tu sad puno nedoumica u vezi toga. Jel? Da. Jednostavno se momčad koncipira na način da za svaku poziciju imaš dva, tri rješenja i to je to. Nema puno priče. A ko vam se od mladih igrača naših najviše sviđa? Pa dobro, puno ih ima bilja su opet, opet, reklo bi se, po, polako gomila ih izlazi koji će biti značajni. Šta ja znam, mene je, i dalje me na neki način oduševlja Lovro Majer, koji, koji u Francuskoj igra. Jel? Nemojte zaboraviti da je on u Dinamu jako kratko bio na visokom nivou. Da. Jako kratko vrijeme objektivno ili neobjektivno, ali je bilo kratko vrijeme, jel? znači to je premalo vremena da bi čovjek bio siguran da otiče u Francusku ligu, u Ligu petice jednu i tamo će igrat odmah značajnu ulogu jel? I to kad igrač napravi onda znači da on ima u sebi vrhunske stvari što se pretpostavljalo i prije jel i to je za mene je to jedan, drugo je ili prvi je guardiol, tu nema uopće razgovora jel on je ko ne znam kako bi ga više nazvao, <laughs> od, od, simpatija prema njemu i tako da. dalje. On je cijelu Hrvatsku vjerojatno kupio sa, sa svojim i načinom i svom karakterom, svojom osobom i tako dalje. I kad on dođe u, u, u Bundesligu i tamo sa 19 godina bude jedan od najboljih obrambenih igrača i tako dalje, onda nemamo sad to razgovarati. Spomenuli ste Majera. Majer je, mislim, možda griješim, ali mislim da je točna statistika, uh, treći najbolji, treće najbolje pojačanje u Ligue 1 po nekim ocjenama, znači uh, uh, Messi je broj jedan, da se točno koji drugi, a Majer broj tri. Već se sada priča o prelasku u njegovu veliki klub. Mislite da on ima kapacitet za Real ili Tem, najveće. Apsolutno, po talentu i po znanju, apsolutno, tu nema nikakve doleme. To, on je vrhunski igrač, to nemate uopće o tome, to, to ne treba uopće o tome razmišljati. Jel? To je. Drugo, on je fizički stasao, to što je nekad bilo kao da. Najvač, najveća njegova mana, jel? jel? Tako, on zapravo nema jedno opterećenje na, na sebi koje je imao, recimo, Luka kao mladi igrač, jel? Luku niko nije mogao još je otišao u Tottenham otprilike kad je sad Lovro otišao u Ren. E, a, a niko nije do kraja baš to tako rekao, e, Luka je odličan igrač, ali, neće niko, ali. Neće, neće niko baš reći ono, ali metar 65, ovo ono, šta će on biti, šta će on tako no. dalje i tako dalje. Na koncu to ne može se ni znati dok sam igrač to ne prezentira znači, svoju inteligenciju, ili to je inteligencija, to nije sada. Talenat se zna, talenat je tu prisutan, sve fizika, sve i tako dalje, osim visine. Znači, samo njegova inteligencija da to što ima, da on to na teren efikasno stavi. Jel? A Majer to sve isto ima. Jel? Da, pa Majera e. se i dovodi kao sljedeći Modrić i španjolski to medičak. Opće, to uopće nije, ovaj, on uopće nije upitan što se mene tiče osobno. Jel? Na koncu ja sam to i prije godinu i pol dana, ili kad sam rekao da je jedini legitimni nasljednik Luka, Što se tiče organizacije igre, što se tiče svega toga što bi trebalo biti, A meni se čini da otišao i baš u jedan pravi klub za njega, jer je Ren baš klub koji izbacuje redovno te... A igrač, igrač treba imati sreću da pogodi, da. znate, nije to baš samo tako, jel? Mogu doći možda u neki klub koji baš ne bi njemu nebu ali treneru koji ga, ovaj trener ga ciljano ga je uzeo, jel? Znači, pratio, prepoznao i tako dalje, ciljeno ga uzeo i stavio ga tu gdje mu najviše odgovara, je li gdje je otprilike momčadi najviše odgovara. Da, i vidilo se i način promjenja, ja sam gledao tu utakmicu između Rena i psg gdje je uh, Majer dosta igro i po, o, o, defanzivne zadatke izvršavao. sjećam se jedne prilike da je izbio loptu i se Da, pa igra, to igra sve što igra i ponaša se na terenu, ono što vrhunski igrači se trebaju tako pronašati, jel? i da, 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 da treneri to stave pred igrača malo, malo drastičnije a ne da mu nacrta da mu svi mi treneri nacrtamo na ploči ti si tu pa si ti da. tu pa smo mi zajedno tu nego se ponašaj prema situaciji na terenu i obrani i u napadu ponaša se prema situaciji na terenu ako možeš prepoznat situaciju na terenu da si pravi igrač ako ne, mo, ne možeš prepoznati svaku situaciju na terenu u dijeliću sekunde, e onda si malo ispod pravog igrača, bez obzira na tvoje sposobnosti i ostalo. Pa to a je, to je, Lovro definitivno je pokazao da je to to i to nema puno priče. Imamo vez red, sada s Jan Kovačić još može da. godinama igrati, a ostat će nam Majer i Sučić. Stvarno ćemo, imamo sreće, ja mislim. Pa ima puno igrača, tu ima tu Ivan Onušeca, imamo, ima imamo još iz, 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 zatajnih igrača koji još se nisu razvili do kraja, pa malo u stagnaciji Vlašića pa ovo pa ono pa puno toga ima. Nije to nije to gotovo. Nije to, četka, gotovo, definitivno. Uh, Hrvatski nogomet eto uh, ima eto pričali smo o Hanelu, Dinamo Sevilla, reprezentacija, dobri tema ima. Uh, evo hvala vam gospodine Lončarali što smo što ste bili još u na našem sportkestu, što smo prošli sve s vama uh, još jedanput ovaj znači može li Dinamo izbaci se Velju. Znam da devolite to, ali navijači smo ja sam navijač Dinama i i sada u Europi da, da bilo koji Hrvatski klub igra sam navijač što nema Naravno. nikakve dileme i normalno da, da smatram da se može, mi smo sportaši, kad izađeš na teren onda ideš pobijediti bez obzira ko ti je protivnik, tu nema puno priče. Neka se vrati španjolske s dobrim rezultatom, pa pun Maksimir. pa da vidimo što Molim. se... Molim. <laughs> pun maksim Kad mislite pun maksim? A doće, znate A. kako dolaze na ove evropske utakmice, da će se skupiti ljudi. Ne, da, nego upravo, koliko ga se može napuniti E, upravo. to ne znam. <laughs> ne znam to što. Uglavnom, ovaj, hvala vam još jedan gospodine gospodinu Vlčarić, na vašem gostovanju. Cijeni gledatelji, ja vas pozdravljam do sljedećeg tjedna i novog spotkesta.